prvo kao predsjednik sindikata moram pohvaliti Dinamo da je sudjeluje u svim našim akcijama, znači da nam daje maksimalnu potporu što se tiče naših akcija, osim one, neću reći, gluposti sa Murićem. Uh-huh. Jednostavno mislim da do toga nije trebalo doći. Jednostavno sve strane i kako plaća igrače i sve to. Od Dinamo smo jasno i glasno, evo prvi puta nakon te inicijative da je govorimo nakon 3 mjeseca, jer smo jasno i glasno rekli da su potrebne neke promjene. Prvo nam je važno da se vrati dobra atmosfera, da se vrate navijači na tribine. To je ono što je za mene najvažnije, a onda nakon toga će doći i rezultati. Rekli smo jasno i glasno šta treba napraviti da bi se to i dogodilo. E sad, ovim rezultatima možemo komentirati. Prve 2 utakmice mislim da su bile pozitivne protiv Astre i protiv Celtika. Moglo je biti dobro. Protiv Austrijanaca definitivno... U Salzburgu. Da, u Salzburgu definitivno smo odigrali loše jednu i drugu utakmicu. No, međutim, Dinamo opet može ove zadnje 2 utakmice malo, uz malo sreće, malo hrabrosti može ići dalje i onda će ispast da je napravio najbolji rezultat u povijesti. Jasno. Kaže režija... Trenutno su svi ljuti, svi smo... Kako ne bi bili ljuti? Pa, svi smo nezadovoljni sa tom situacijom. Ja bih uvijek napomenuo da jednostavno ovakva situacija, posebno ono što se desilo sa navijačima, upozoravali smo na te sukobe, apelirali smo da se to sve rješava mirnim putem. Nažalost, došlo je do krvoprolića. Ovim putem pozdravljam dečke i želim što brži oporavak. I ono što se desilo, ne znam, tu Bad Blue Boys i što se desilo na Šalati, sve ono je putokaz kako bi to sve trebalo i moglo funkcionirati, da su svi zajedno, su svi sretni, mm-hmm. da pomognu tom klubu da ide prema naprijed. Normalno da je to teško funkcionirati, teško je igrati u takvim uvjetima gdje je situacija sigurno otežavajuća. Ja sam 2010. došao, igrao sam i bilo je tu već osjećaš tu jedan pritisak. Tu ti kodati 2-3 kile na leđima igraš utakmicu.